Pošto je sada ljeto, izlazak sunca je jako rano, u 5 ujutro, a mi smo se evo digli sat i pol ranije da stignemo doći i pripremiti sve za to snimanje koje je u 5 ujutro, to jest malo prije 5. Pa uživajte u ovom vlogu. Danas snimamo sa Blackmagicom i sa nekoliko novih akseserija od Smalltriga. Toni će raditi fotke na Panasonic S1H i na 24 do 105 objektivu. Možda ćemo uzeti još 85 Prime, čisto radi nekih još ljepših fotki. Kam idemo danas? Samo da znaš. Nećemo im ništa reći. Tajna. Danas idemo snimati u zoru u izlazak koktele. Valjda. No, valjda. Kamera setupana, Toni fotka i ovo nam je set. Nema tako i ovako, ne. Mi smo sad završili prvi video i sad radimo drugi sa koktelom od kave, a sad smo napravili mix džina i kave, sad radimo samo kavu i bit će fora. Trenutno je oko 5:20 ujutro, čekamo da se ovdje iza još malo digne sunce. Če da budemo na televiziji, brate? Ok, vratili smo se doma, sada je 10:46, uspio sam odspavati par sati i idem na drugo snimanje, to je fotkanje, i fotkamo u jednom poslovnom prostoru, poslovne fotke za poslovni profil, ajmo to tako nazvati. Nakon ovog shootinga imat ću i jedan kratki sastanak, no to mislim da ću preskočiti sa snimanjem. Idemo doma i pričamo o dva fora proizvoda od Smalltriga koji jako koriste nama, filmmakerima. Za drugi dio ovog vloga pričat ću o nekoliko proizvoda od Smalltriga. Ovdje vidimo novi Matbox koji je došao specifično napravljen za razne objektive. Daj, please mute, Toni. Matbox je napravljen tako da se može prilagoditi raznim objektivima. Imamo adapter prstenove koje ćete vidjeti kasnije, koje možemo staviti na skoro pa bilo koji objektiv. S druge strane nalazi se mini follow focus, također novi proizvod od Smalltriga. Ako znate što je follow focus, to je to. Ako ne znate, uskoro ću vam objasniti. A na ovom setupu ovdje možete sada vidjeti kako to izgleda. Ovo je, na primjer, moj shoulder rig koji koristim za 90% snimanja.
Gore imam Atomos Ninja monitor za vidjeti, također i monitori na stražnjem dijelu Blackmagica. No ovdje bočno imamo instalirani taj Follow Focus i naprijed imamo instaliran Madbox koji izgleda nešto slično ovako. No proći ću vam sad kroz detalje oko cijelog ovog setupa. Za početak, što je to uopće Madbox? Madbox je ovaj pravokutasti nastavak koji ide na kraj vašeg objektiva, to jest na početak ako gledate s ove strane, i ima dvije svrhe. Prva svrha mu je da blokira sunčeve zrake. Tome služi ovaj flap, ili možemo ga nazvati krilo ili kako god, koje će blokirati ulazak sunčevih zraka u sam objektiv i ako želimo izbjeći one sun flare-ove, tome će nam pomoći Madbox. Druga stvar u kojoj je on jako dobar i čemu služi je da drži filtere. Filtere koje stavljamo ispred našeg objektiva kako bismo postigli određene efekte. Naprimjer, neki filteri više zamute sliku, neki filteri dodaju druge razne boje ili tonove u sliku, a neki pak više noiza i više graina u sliku, tako da slika izgleda više prljavije. Naravno, možemo dodati i ND filtere, možemo dodati obične polarizatore. Sve što možete smisliti, to ide uglavnom u Madbox. Industrijski standard filtera je 4:5 i zato imamo ovako pravokutasti oblik za staviti naše filtere. Oni su stakleni naravno i žive u ovom području ovdje, te kada ih stavimo u ovaj dio ovdje imamo super ovu ručku s jedne i druge strane tako da ne diramo prstima po staklu, imamo ovako railove tako da ga jednostavno slajdamo naprijed. A sad ću vam pokazati kako je u biti cijeli ovaj Madbox prikvaćen za ovaj objektiv. Na ovom objektivu, ako maknemo ovaj čep, imamo ovaj metalni prsten. Metalni prsten je specifične veličine koja odgovara ovom objektivu. Ovaj objektiv ima filter thread od 82 mm, što znači da nam treba poseban prsten od 82 mm. Imamo 4 prstena, 67 mm, 72 mm, 77 mm i 82 mm. Naravno, moguće je kupiti dodatne adaptere ukoliko imate manji ili veći objektiv, no ova 4 su najčešća. Ovaj metalni prsten jednostavno zašarafite na prednji dio objektiva. Ovdje ispred ovog objektiva također imam jedan običan clear čisti filter UV, ajmo ga nazvati, koji štiti samo od grebanja i od prašine da ta prašina ne ide direktno na objektiv. Tako da taj filter koji imam je također 82 mm i na njega zašarafim ovaj prsten i zatim ide Madbox. Madbox se montira vrlo jednostavno, samo se stavi jednostavno na taj metalni prsten, poravna se točno kako želite i ovdje je mali šaraf koji se zategne sa strane koji jednostavno stisne onda taj Madbox za filter i kada se to dobro zašarafi više je skoro pa nemoguće skinuti na silu ovaj Madbox. Vrlo zanimljivo, te također možete dodati vaš originalni čep od objektiva preko nazad na taj prsten metalni koji smo zašarafili. Ovdje gore imamo ta vratašca koja štite za početak i sam objektiv, a s druge strane blokiraju sunčeve zrake. Možete ih staviti kako god želite, najčešće se stavljaju ovako pod kutem od 45, no ako pak imate direktno sunce možete naravno staviti i pod ovim kutem, sve ovisi o scenariju u kojem snimate. I kao što sam već pokazao, ovdje imamo naše mjesto za 4x5 filtere. Kad smo već na ovoj strani, odmah ću pokazati i follow focus. Mini follow focus nalazi se meni sa lijeve strane kamere, no najvjerojatnije ću ga prebaciti na desnu, pošto lijevom rukom većinom držim ovo, a desnom onda mogu vući fokus. Ili ako na setu imam posebnu osobu koja se bavi fokusom, onda ta osoba će živjeti ovdje i vrtiti fokus. Na mini follow focusu imamo dva graničnika, dva metalna ova šarafa koje možemo staviti bilo gdje i zatim ih zašarafiti, te oni služe kao blokeri. Kada spustimo ovaj plastični dio, oni služe tako da blokiraju, da točno znamo gdje je, na primjer, infinity fokus ili gdje je pak minimalni fokus. Ako možemo te graničnike staviti da kada fokusiramo, jednostavno znamo gdje je. Na bijelom prstenu ovdje možemo markerom napisati oznake, čisto da se kasnije možemo lakše snaći, te imamo jedan kotač koji se poveže direktno na objektiv. Ukoliko ne koristite cinema objektive koji nemaju ove zupce na sebi, sa mini follow focusom dolazi i adapter, to jest običan zubac prsten koji se stavi oko objektiva, te onda koristi se u kombinaciji sa ovim mini follow focusom. Zašto je dobro uopće imati follow focus?
zato što je moguće puno preciznije pogoditi fokus i jednostavno voditi fokus. U smislu da ako imamo nekog koji hoda prema kameri, trebamo cijelo vrijeme vući fokus, ako ne koristimo autofokus nego ručno, što se koristi u profesionalnim snimanjima. Mini follow focus, to jest ovaj kotačić, nam omogućava jako precizno vođenje tog fokusa. Obično na velikim setovima posebna osoba to radi, te također radi to bežično. Ima taj fokus kotačić u ruci i onda ona može stajati dalje od kamere. No ovako manjim, bržim setupima, ako sam ujedno i kamerman i osoba koja vuče fokus, znači i fokus puller, onda mogu to sam raditi i puno mi je lakše vrtiti ovaj kotačić nego vrtiti cijelu cijev na objektivu. Eto, ova dva fantastična proizvoda od Small Riga dostupna su sada na njihovoj web stranici. Slobodno posjetite linkove koje se nalaze u opisu ovog videa. Možete vidjeti ih, kupiti ih, te također sada su veliki popusti. Pa eto, ulovite ova dva proizvoda još dok su na popustu. Hvala vam kad ste gledali ovaj vlog, nadam se da se svidio. Ako je, klikite like, stavite komentar tamo dolje i vidimo se u nekom sljedećem videu. Do tada, uživajte. Pozdrav!